nema veze sa ovim stvarima o kojima smo govorili. Dakle, kako predrasude često vode čovjeka, ja nisam ni znao koliko je ljudi na Kosovu cijepljeno protiv COVID-a. I podaci koje sam ovdje dobio su impresivni, to je više nego u Hrvatskoj, počeli su kasnije. Pa sam ono prvo mislio da sam krivo čuo, možda nisam krivo čuo, dakle, to je kontraintuitivno, očekivanje je bilo 20%, međutim, tu je pokazatelj bolje nego u Hrvatskoj. Naravno, ne gleda svatko na to na isti način, neko to vidi znakom apokalipsa. Ja to vidim znakom građanske odgovornosti, svijesti, jer očito represijom niste došli do toga, tako da i to pokazuje da ovdje postoje vrline koje Europa uopće ne razumije. Hvala.